Special Happy Show. E da je samo s vama Alen Bičević. Dobro večer i dobrodošli dragi slušatelji u još jedan Special Happy Show. Večera sam ja vaš domaćin, ne znam koliko vam je to drago, Nika danas odmara i sprema svoju prpošnu energiju, da kažem, za happy jutro koje je sutra, a ja nisam sam u studiju, naravno. Moja današnja gošća je divojka sa juga, jel mogu tako reći? Ja mislim da mogu. Zaraznog osmijeha, jedinstvene energije, stigla nam je osvojiti studio baš onako kako osvaja i pozornice već koju godinu. Osim onoga što ju naravno motivira i kako nastaju pjesme koje se pjevaju na sav glas i koje su već svima na repeatu, možda i iduća 2 sata nagovorim i da nešto zapjeva uživo, možda. Sa mnom danas je jedna zlatokosa, inače iz Vele Luke, koja je danas doputovala čak iz Beograda. Dobro večer ti želim, draga moja Domenica. Dobra večer. Šta kažeš na ovu najavu? Ajde iskreno. Ma joj, znači gledam kao hoćeš i prestat više. Toliko sam se potrudio. Je, malo si pretjera. Ne. Za tebe kažu da se ne pretjera, jer kažu oni koji te znaju da si iznimno dobra i iznimno draga, prvo kao prijateljica. Drago mi da su rekli, jer inače bi točno znala ko nije to rekao. Ovako, da krenemo od početka. Vela Luka, dom Olivera i Jasne Zlokić. Reci mi koja je tajna, šta je to u tom zraku u Veloj Luci? Veloj Luci je. Šta je to u toj vodi, recimo, u tom moru? Definitivno nije u vodi. Mi nemamo vodu, mi imamo samo more, ovo ti je ono tipično dalmatinski sad. Tog znam, to znam. Ali evo, znaš šta, jednostavno, ono kad se rodiš dole, okružen si cijelo vrijeme nekom glazbom i to je jednostavno ono u tebi, rodiš se s tim. Tako da nekako mi se čini da će i nakon mene još puno mladih doći iz Vele Luke. Zapravo uvjerena sam. Pa ja isto nekako tako, mislim to se očekuje od vas. Apsolutno. Reci mi ime Domenica. Pa, rodila sam se u nedjelju. To mogu zaključiti. Rodila sam se u nedjelju, talijanski Domenica je nedjelja. I nekako mi je zapravo drago da nisam odabrala neki drugi dan u tjednu, jer ne bi baš bilo tako dobro ime. Da, ne bi bilo tako. Ali moram reći da su moji, zapravo čak nisam sigurna jesam ovo ikad rekla, ali trebala sam se zvati Daniela. Nekako sam uvjerena da sam bila Daniela Žuvela, da bi sigurno bila ona neka teta s referade ili da bi onako radila nešto onako u administraciji, nešto što ono, što nema veze s menom. Što bi radila da ne pjevaš, ajde reci mi. Pa da ne pjevam, bi vjerojatno ono što sam i završila bila u školi i bavila se pedagogijom, vjerojatno. Jesi kad radila u struci? Jesam, radila sam par godina i mislila sam da je to moj posao za cijeli život. Onako, ono, to je bilo to kao. I onda se dogodilo, evo, jedan festival i sve se promijenilo. Koji festival? Splitski festival 2017. godine. I evo, ne mogu zapravo zamisliti uopće da mi je kao bilo normalno imati neki stalni raspored, biti s dicom, ono, stalno i to, kao sve ono što ti je kao normalno tada, sada evo ne mogu se zamisliti u tome, ne mogu se zapravo zamisliti da me neko stavi ponovo kao u raspored neki, kao da se moram držati. Jesi bila stroga s djecom? Kako si bila kao učiteljica? Ja uvijek rečem da sam stroga, ali pravedna. Najgora moguća kombinacija. Najgora. Mislim da nisam bila stroga, ali kao onako, ja imam ti neki ono jako blagi pristup prema svima, ali itekako znam ono reći kad je dosta i lupiš ako na stolu, da. Možda ne bi ovako se reklo na prvu. Ne bi se, definitivno se ne bi reklo na prvu, da. Ali da si sa mnom u razredu, onda bi znaš šta govorim. Pa znaš šta, evo ja sad nekako sam jako sretan što mi nisi bila učiteljica. Ali vidio sam u jednom tvojom intervju da si imala neke anegdote sa učiteljem iz matematike, odnosno da ti je bio jako, da si bila jako privilegirana kod učitelja iz matematike. Nažalost jesam. Ili, ne znam, zapravo na čiju žalost. Moji iz razreda su me mrzili zbog toga, ali ono, ljudi moji, ja sam toliko loša u matematici da, znači, evo ne znam stvarno kako sam uspjela završiti srednju školu, toliko onako, to je baš bilo ono, poklon najveći. Inače, moj profesor je bicili život u glazbi, svira je bas gitaru, kao mi smo zajedno krenuli u nekom školskom bendu. Zapravo, po prvi put sam se susrela sa pojmom benda. I to je bilo užasno zanimljivo jer kao moj profesor je bio ma Domenica mora pjevat, ne može ona zamisli na matematiku, kao napravit ću ti sve ono, doslovno samo pretvori razlomak u cijeli broj, znači meni i to bi problem. Tako da baš sam bila... To sad kad pričaš, ne bi se ja u to upleo. Jel da? Da, ali dobro, ja znam kako je tebi jer sam ja isto znao pjevat za dvojke, pa onda mi je... Tako da, je, otpjevala sam. Svaka čast tim profesorima, evo, koji imaju sluha za nas pjevače. Pa slažem se, zapravo ono, recimo evo da sam mogla izbaciti, definitivno bi izbacila tjelesni i matematiku. Pa ljudi moji, ja sam mrzila tjelesni, to je stvarno onako, to je bila pokora i sad... Smišno mi je jer sam zapravo ono ajmo reći u 20-im, kasnim 20-ima sam otkrila zapravo tu ljubav prema vježbanju i generalno pokretu i svemu što to donosi, ali tada ja se sjećam ujutro prvi sat tjelesnog u osnovnoj školi gdje kao moramo istrčati onih 100 metara i sad, znači ja imam osjećaj, znači prvo ono krmelje mi izlaze iz očiju, ne vidim koliko sam pospana i krenem trčat, imam osjećaj ono da letim i onda budem zadnja i kao šta se događa i znaš kao još mi je super što sam se sjetila baš nedavno tog osjećaja kad sam gledala neke onako srednjoškolce na Marijanu gdje trče i sjetim se sebe gdje ono kao imala sam najgore patike za trčanje, one Elvinton što su se nosile 90-ih, one ravni poplak i kao trčim i ono samo ovako kao udara od podi, ono presporasan i to mi je baš bila ono trauma. Skok udalje. Isuse, znači ne. Znači definitivno ne možemo očekivati Olimpiku od tebe. Ja sam sad ono dovoljno luda da kao to odlučim da bi napravila sve, ali tada, znači to je bilo... Dobro, i što si sad rekla si da si sad odlučila trenirat malo? Pa kao, zapravo sam se pronašla u tome da mi stvarno, ono, da mi je neka prijeka potreba za nekako za um, za neki ispušni ventil i kao guštan u tome. A je li to možda zbog godina? Znaš, kao u 20-ima te boli briga, pa se ustaneš normalno iz kreveta, pa ovo, pa kako ideš prema 30? A sad kaša ideš? Pa ja sam točno negdje na pola puta to shvatila da mi je baš prijeko potrebno, da mi baš paše da sam u pokretu, tako da mislim da je to što imam psa, da je nekako... Da, moraš točati za njim. Kao moraš ići vani. Da, da. Pa dobro, definitivno da, onda podržavamo i pozdravljamo, Zara se zove, jel tako? Da. Zašto ju nisi dovela? Joj, zato što sam bila zapravo na putu već danima i ja ti uvijek zapravo nju vodim sa sobom, ali nekad procijenim da bi ipak bilo njoj prenaporno, onda nekako radi nje upušavam šta više... da njoj bude dobro. Zara vam je inače, ako niste znali, opasan doberman koji paše Domenicinom karakteru. Apsolutno. Ako treba biti doberman, je. Reci mi, ljubav prema glazbi, odakle je došla? S čije strane je došla? Definitivno s mamine. Čak mislim da s tatine nema nikoga, ali nisam sigurna. Nisam čak toliko sigurna, ali definitivno je mama bila ta. Moja mama, evo, i dan danas nekad zna gažirat i to je bilo nekako prirodno da sa njom 90-ih si mora zapisivati tekst, vrtit kazete, preslušavat, ono, učit pjesmu, to je baš bilo, nije ono ko danas, evo, klik, imaš cijeli tekst, imaš sve, to je baš bi neki trud koji si mora proći i nekako prolazila sam to zajedno sa njom. Vrtila sam zajedno te pjesme koje se čak dan danas izvode na nekim zabavama i učila s njom nekako i da sam tila i da nisam, nekako sam bila tu uz nju i nekako to toliko brzo pamtim generalno tekstove i nekako mi je gušt šta sam evo imala nju koja je to sve prolazila i nekako sam gledala nju dok sam odrastala, iako sam ovi govorila da nema šanse da ću sam time baviti. Jer sam mislila da nemam baš toliko strpljenja s ljudima ko što recimo moja mama ima. Ja kad nju vidim ono u 4 ujutro za ono 3 ljudi je ispred nje, ona će reći može, ono kao dok ono svi ne popadaju spoda, neće stat, a ja sam ono kao joj, kao ajmo spavat, ajmo da sutra ono možemo krenuti novi dan, kao nisam to kona. A reci mi dobro, imala si definitivno dobrog mentora. Apsolutno. To se slažemo. Zapjevaš li često s njom? Kad ste ovako negdje, na nekim zabavama, na obiteljskim druženjima, kako to izgleda? Pa čak i ne. Ne? Ne. Ovo me sad jako razočaralo. Ma slušaj me. Ja sam ti zapravo generalna osoba koja... u slobodno vrijeme nije baš da uzme mikrofon i pjevan. Ili generalno kao, evo sad ću ja ići pjevat. Ja recimo išla bi s prijateljima na karaoke, mislim da nikad nisam zapjevala. Jel možeš vjerovat? Ok, mislim da je vrijeme da mi zaključimo ovu emisiju. Ali ne, stvarno, nekako ono kad mi reče neko sad kao, ajde pjevaj, ja sam ti ono kao šta sad? To su ono kao ono ajde trči sad ujutro u 8 sati, kao moram biti ono kao joj nemam dobre patike sad, znaš. Znaš šta ću reći, to ti je samo zato jer ti nisi izašla s pravim ljudima van. Ti da izađeš sa mnom na karaoke, mi se ne bi skidali s pozornice. Tako to obično biva. Mislim da moramo dogovoriti naš izlazak. Ja isto mislim. Evo, sad ste svi čuli, tako da u slučaju da... Gdje možemo izaći, recite nam. Javite nam u porukama gdje možemo izaći srijedom iza 8. Tako je. Reci mi prvi nastup. Koji ti je bio prvi nastup? Kad je to sve počelo? A da, moj prvi nastup, viš moram se sjetit kao koji prvi nastup, je li prvi nastup ikad, je li prvi nastup kad sam kao svjesna sebe i to, znaš. Moj prvi nastup i kao doticaj s pozornicom je bi, čekaj, sad ne znam, hoću li red dobro u godinu, znaš ono, uvijek... Hoćeš da izračunamo, ti i ja smo s matematikom. To je to. Već sam nedavno računala, pa ću reći otprilike ili 99. ili 2000. To je ta godina bila. I moj prvi nastup je bio u Veloj Luci na prven glasu Vele Luke. I to je onako... Evo, recimo i taj nastup je da moja rodica Doris tada, koja je bila malo starija od mene, ona mi je bila pojam, ona je doslovno ko moja starija sestra, svugdje me vukla sa sobom, da se ona tad nije odlučila jer je kao njen tad stariji razred, svi su htjeli pjevat i nekako je bilo prirodno da i ona želi. I naravno kad je ona željela, to sam ja isto. I nekako sam zbog nje se odlučila na taj korak i kao prijavila sam se i to mi je bilo tako neki predivan period ujutro probe, kao radiš s bendom, slušaš druge, kao jedan drugog nekako podržavaš i to je toliko bilo predivno i nekako to je bilo moje prvo iskustvo i nakon toga nekako kad kreneš normalno je da svake godine ideš na to. Tako da sam zapravo ono par godina nastavila dok nisam valjda osvojila prvu nagradu jer sam kao prestala, bilo mi je više ono glupo. Nikad nije glupo, trebala si još koju godinu da potvrdiš. Misliš? Pa zašto ne? Je nekako ono, a možda, možda imaš pravo. A znaš šta, sad mislim sad na mladima svijet ostaje, pa da. Nekako kad si dijete, to je baš bilo u ti nekim mladim godinama, bilo ono kao ma neki drugi budu, ajde. Reci mi, samo si pjevala u bendu i gažirala, kakav ti je bio taj period? Pa onako jako naporan, jer mislim da ono ljudi zapravo ne znaju koliko je gažiranje teško, ne samo onako fizički, jer stvarno to je ono, stojiš tamo cijeli dan i moraš negdje doći pa putuješ pa se moraš vratiti to i stvarno nekako s jedne strane koliko god je bilo to naporno, ja sam toliko puno toga naučila, ono nesvjesno nekako, nešto što danas mislim da mi je jako dobro došlo i u mojim live nastupima i nekako kontakt s ljudima, s publikom, da je to sve nekako došlo od tog gažiranja koji je stvarno jedan onako, jedna dobra škola. Da, koliko se stvari u stvari snađeš u vremenu dok nastupaš da uopće nisi ni svjestan toga, a prebrodiš ih samo tako. Koliko sam, ono sjetim se samo sebe sa Fibron 39 ono u klubu gdje mi drže stolicu samo da ne padnem i ono i sve nekako, to je baš onako jedan bi intenzivan period, ali meni je to predobro. Kao trebala sam to proći, bolje tada nego sada. Definitivno. Sve su to utakmice koje su tebe oblikovale u ovo što si ti danas, tako da s tim ćemo se sada malo odmoriti i poslušat ćemo Navina najjače. Ide Domenica samo za vas. Special Happy Show. Jeste čuli ovaj slatki osmijeh? Nisu samo učiteljica, jedna učiteljica je. Jedna učiteljica, ja sam već izjavio da mi je drago što nisam bio u njenom razredu, jer kako kaže za sebe ona je stroga, ali pravedna, najgora moguća kombinacija koja se kod profesora može naći. Misliš najbolja? Kako za koga? Ja isto mislim da je to više kako za koga. Sa mnom je Domenica, vi svi, sram vas bilo koji ste se tek sad priključili, ne znam šta ste čekali do sada. Domenica i ja smo već odradili jedan dio njene karijere iz davnina od rođenja, pa recimo do nekih 2015. 2016. Sad mi reci, surađivala si sa Madre Badeša, počela si tamo. Joj, to mi je ono jedno od najboljih iskustava i kad toliko volim, ja ti toliko volim te pjesme i generalno to neko ludilo koje se stvori na pozornici, na njihovim, ali doslovno. To je dobra riječ za upotrijebiti. I toliko mi je nekako bi gušt nastupat i nekako biti dio toga, ali nekako to sve sa strane, kao nemaš neki preveliki pressing, kao ne moraš, samo radiš ono svoj posao i sudjeluješ u svemu i to je baš bilo ono top. I reci mi, kako je došlo do tog, pa neću reći raskola, jer vi ste niste ni posvađali ni ništa, ti se samo odvojila, ti si odlučila biti megastar. Ma, da je barem bilo tako. Ne, jako moram reći sad, evo kad se me pita kako je došlo do toga da više ne radim s njima, znam da sam prije, pa to je već sad prošlo par godina, da sam rekla Tonču kao, zašto više nisam u Madre Badeši, kao, zašto, to nije fair. I znam da me nakon toga pozva na idući koncert, ono, valjda se čovjek sažali i reka kao, aj dođi, pjevaj prateći ako tako želiš pjevat. Tako da, evo, ako treba sad, evo, ja bi odmah išla pjevat. A recimo neki duet onda sa Madre Badešom ili kako to već, neku suradnju s njima da ti malo tamo pokažeš. Ne samo kao prateći vokal, nego... Ma, malo bi me Tonči zasjeni, tako da ništa od toga. Pa ne bi se ja baš složio, ali dobro, vidit ću s njim jednom kad mi dođe u goste. Ali da. Mislim, to bi bilo cool, ja stvarno volim... Ja ti volim taj neki, ono, dalmatinski, tu neku ludost, generalno te tekstove koje Vjekoslava napiše, koji su toliko nekako, ono, životni i rekla bi svakodnevni, ali jednostavno... Ne sjetiš se uopće to izgovorit, niti promislit, onda kad čuješ u pjesmi ti je baš ono kao, joj bože, ono, kako ovako. Ne znam šta je bolje, od melodije do teksta. Sve ima smisla, a ništa nema smisla. Savršeno. Znači, kako si dobro rekao. Evo, je, točno tako. Znam ja biti pametan tu i tamo, samo da znate. Ne, super mi je to, tako da baš jako volim Madre Badešu i... Reci mi, 2017. Splitski festival si mi spomenula. Dobila si nagradu kao... Najbolja debitantica, je li tako? Je. Koja pjesma je bila? Više kao moram se sjetiti, znam, moja prva pjesma je bila Kad sam s tobom. Pjesma za koju su me trebali onako super onako nagovarat da ide na Splitski festival, odnosno jedini uvjet mi je bi, ako ću ići na Splitski festival, da ne dajem intervjue, jer sam imala stvarno ogroman strah od javnog govora i... Ko bi rekao, a? Da. Ko bi rekao? Ma znaš šta, da je ovaj razgovor bio prije 2017. onda bi ti bilo jasno zašto. Ajoj, dobro da nije. Dobro da nije, ne da bi izvlači iz mene, nego nekad se sad moram suzdržati da previše ne pričam i ono da se previše ne opustim, a tada je bilo ono sklopiti jednu rečenicu ispred ove kutije je bilo ono nešto najgore meni, za mene. Baš nekako ono udarac neki koji kao neko te baci u vatru i ajde sad izađem. Jesi ti odgovarala sa da i ne? Mislim da nisam nikad odgovarala sa da i ne. Jo, ja se sjećam svog prvog intervjua, to je bilo katastrofa. Jadna ta novinarka koja je to, da, to je bilo da i ne. Ja sam imala neke onako riječi koje sam stalno ponavljala. Mislim, možda sad to radim, evo, sad toliko nekako ne razmišljam o tome šta govorim, ali tada, evo, ovo, ne znam, ponavljala sam cijelo vrijeme nešto isto i znam kad sam slušala, rekla sam, ok, jednostavno to ću zaboravit, kao idemo dalje. To ćemo potisnut. Ne želim uopće znat da se ovo ikad dogodilo, evo tako je bilo loše. Ajoj. Pa valjda nije bilo toliko strašno, ali nema veze, oni će ti svi oprostiti. Nego ti si upoznala jednu jako dragu prijateljicu sa estrade na tom Splitskom festivalu 2017. Pokušavam se sjetiti, je li još neko bi, da ne bi slučajno nekoga izostavila, da se slučajno neko ne naljuti, jer bi mi to bilo grozno. Biće ovo pravi medijski rat koji se desio na Happy FM-u. Ne, neće biti rat, zato što je to bila Mia Dimšić. Ja. To je Sigurica. Nju sam zapravo upoznala. Nije. Takve stvari nekako pamtim, jer... Zna nekako da sam došla na tu, šta je to, ne znam kako se uopće zove kad, ono prije neka, nije konferencija, nego nešto ono kao prije festivala, kao, ne znam, kad se kao okupljaju svi izvođači i to. Fali mi rič. Konferencija, nazovimo to konferencija. Nije toliko strogo poslovno, ali onako neko druženje. Ja se sjećam točno da sam došla sama i da uopće nikoga nisam znala. I da mi je toliko bilo neugodno, ono, od same sebe, kao diću se, zgledala sam, kome se moram javiti, a uza sve to imam nešto što, evo, moju najgoru osobinu da ne pamtim ljude, ne pamtim lica, niti imena. Tako da možeš li zamisliti tu kombinaciju i ja sam toliko od panike da moram nekoga zapamtiti, da se moram s nekim, ono, kao upoznati i to sve sam baš bila ono u velikom stresu, ali znam da sam između ostali kao došla i do Mije i pružila joj ruku i kao samo smo se upoznale i to je bilo to. I nakon toga me zapravo ona zvala na svoj prvi lesinski koji je imala par mjeseci nakon i tu se ono dogodila zapravo tolika neka energija. Nas vi smo pričale na mobitel, ali doslovno kao da se znamo cijeli život. I kad smo se vidjele uživo, bilo je samo ono kao nastavak toga svega. To je bilo ono baš nešto posebno i evo dan danas mogu reći da održavamo to prijateljstvo. I sad prije nego što ti pustimo šta je tvoja prijateljica Mija rekla o tebi, reci mi kako se ja zovem. Alen. Ok, prošla je test. Joj, naša, što se priznavila sam se. Nije, pa dobro, nisi ja toliko strašan, ajde. Ne. Slušaj, ti si malo specifičan, pa kao... Zbog obrva, zbog frizure, pretpostavljam. Zbog tvoje frizure, te bujne kose, kao mogla bi te zapamtit, ali recimo, ima, znači, moj najgora sramota što sam se obratila, sad bi rekla, poznatom glazbeniku i bila sam uvjerena da je radijski voditelj. I krenula sam sa njenu priču i ono sve, i onda sam u jednom trenutku shvatila kao joj Bože, s kim ja pričam. I onda sam onako u pola razgovora se pokušala izvući iz toga, što je bilo još i gore, ali znači ja sam čovjeka kojega ne znam, sam došla i izgrlila i to je bilo ono kao, vjerojatno misli da sam luda. Pa dobro, daj nam sad otkrije o kome je riječ, nećemo nikom reći, obećajem. Ajme, jel stvarno da ću reći? Evo, ja sam spustio se, nećemo nikom reći. Ali bit će mi sad užasno neugodno, jer potencijalno će on saznat da sam ja stvarno njega zaminjela. A kakvi, pa šta, pa ne bi mi nikom rekli ovdje na Happy-u. Znači Nikša Bratoš. Ljudi moji, ja sam zaminjela Nikšu Bratoša. Tako da je, hvala na ovom pljesku. Grozno, ali nije on samo jedina osoba, bilo je takvih još. Znači ti to radiš regularno. Da, zapravo, onako, imala sam puno tih nekih upoznavanja s ljudima kojima sam radila na televiziji, sam tipa 4 puta pružila ruku istom čovjeku. I to mi je bilo toliko, kad je on meni rekao Domenica, ovo je 4. put da smo se upoznali i ja sam bila ono kao, o Domenica, gotovo. Kao minjaš sad taktiku. I sad, znači moja taktika ti je bila da svima sad dolazim kao, ej, di ste, znaš kao, znamo se. Tako si meni prišla na eventu jer si mislila da se znamo. A nije. Nemoj me sad ode sramotiti. Nije to sramota, ja sam ti oprosti jer se nismo, zbilja se nismo znali. Nismo se znali, ali ne, ja ti stvarno to sad radim, sad malo sam otkrijela previše u ovom intervju. Ali to ti je dobra taktika, mogu ti reći. Ali je super je taktika dok ne dođeš do ljudi koji zapravo ne znaš. I onda mi se to dogodilo da onda kao u tom trenutku više ne znam s kime pričam i u kojem će smjeru ići taj razgovor. Tako da je zanimljivo je. Ja mislim da ti Nikša Bratoš neće zamjeriti. Ne, pa nema ti šta biti srema, pa to su stvari koje se dešavaju. Ne svima, ali Domeniki je to... Nego, da se mi vratimo na tvoju prijateljicu Miju Dimšić. O, da ćemo, šta je rekla? Danas smo je zvali i rekla nam je što šta. Poslušajmo. Mija! Obje smo škorpionke, rođene smo dan razlike, to nam je odmah bilo smiješno kad smo saznale i to je bio možda prvi telefonski razgovor i trebale smo odabrati pjesmu koju ćemo zajedno pjevati na tom mom koncertu u Lisinskom i obje smo htjele istu pjesmu, a to je bila Nebo boje moje ljubavi od Magazina. I jednostavno kad je došla tamo licem u lice, cijela moja ekipa koja je bila tamo taj dan, svi su rekli kako je ova cura normalna, kako je ova cura skromna, prizemna i ja sam imala taj identičan dojam. Zapravo to mi je nekako najvažnije u tom našem poslu, da ga ljudi ne shvaćaju preozbiljno. Domenika je baš ono bila i ostala skroz ono jednostavna osoba koja se ono najviše veseli hrani i kolačima i putovanjima i to je to. Htjela je još nešto reći i to sam se zaustavila na pravom mistu. To ti misliš da se ona zaustavila? Jesi sigurna da se zaustavila? E pa ona je spomenula, ja sam zaustavio na ovom dijelu, ali rekla nam je da si škorpionka. Sad ja ne znam koji je tvoj podznak i gdje je mjesec i gdje je Merkur i šta, jer ti se momentalno meni ne ponašaš kao škorpionka. Ali, Mija nam je nešto otkrila i o tome. Da vidimo. Pa rekla bi da smo obje jako mirne i prilagodljive dok su ljudi ok prema nama, ali kad su ljudi onako malo bezobrazni izlaze te škorpionske osobine i kod jedne i kod druge. Mislim da ne bi bilo pametno da se posvađate s Domenicom. Da li je to istina? Ajde, evo, opravdaj mi se, molim te. Ne, nemam se šta pravdat. Kako izgleda kad Domenica postane Demonica? Grozno. Ali stvarno grozno. Ne želiš biti u istoj prostoriji s menom. Ozbiljno. Ali super mi je šta, stvarno nemam te takve neke ispade. Evo ne znam šta mi moraš napraviti da izvučeš to iz mene. Tako da... Očito su mnogi izvukli čim Mija zna. I reci mi, jer Mija bila ta koja je osjetila škorpiju. Nije, hvala Bogu, nije. Nekako, mislim da ona, ono, naravno da si ispred prijatelja, onaki kakvi jesi, i da nekako onim, ono, te bolje znaju nego sad, evo da, ne znam šta bi mi se trebalo sad dogoditi ili generalno, ne znam, u karijeri, da bi ja morala pokazati taj neki svoj škorpionski koji imam, onako, nekad s vremena na vrijeme, ali dobro to kontroliran i mislim da je to dobro za ljude oko mene. Za sve oko tebe, da. Koliko škorpione znam, a znam par cura škorpiona, to je, pa da kažem, katastrofa. Ma ne, nemoj mi tako govoriti. Ali ne, samo kad se naljutite, ne, samo kad se naljutite. Pa znači bolje da nas ne naljutiš. Bolje da je sve u redu i to je to. I ja ću sad se definitivno povući i svoja pitanja ću i tekako dobro pročitat prije nego što ih tebi postavim, da ne bi bilo nismo znali. Reci mi, druženja, kakva druženja voliš? Jesi više ono, idemo van, idemo se razbiti, idemo do jutra udarat ili si ono, vinčeko, sir i tako? Jesam. Jesi? Da. Sve sam, ja sam ti za sve. Evo sad da me pitaš, ne mogu se odlučiti. Sad sam trenutno u fazi da evo, veliki sam vinopija i to mi je ono, to mi je kao moj stil života. Tako da, to mi je nekako stvarno gušt i volim i ne mogu od toga uteći, ali nekako volim i ovaj drugi dio da izađem s vremena na vrijeme, nekako ono, korona je bila preduga i svi smo bili doma i kao ono, da me sad pitaš hoćemo izaći večeras van, ja bi ti bila za. A znaš što je problem? Što smo sad stari. I treba nam do srijede i četvrtka da dođemo sebi ako ćemo... To je istina. To je najveći problem. To je najveći problem jer ono kao dolazim danima sebi. Tamo od jednog vikenda do drugog. I nekako ja sam ti osoba koja voli iskoristiti dan i kao ne želim ništa propustiti. I kao ne želim propustiti ni to na večer, ni ujutro i onda se uvijek mučim sama sa sobom. Kao želim uvijek ostati do kraja, ali ono želim se ujutro probuditi i biti normalna. Tako da borim se s tim. Što se tiče druženja, Mija nam je što šta rekla i o tome. Mija? Domenica, rekla bi, više voli kućna druženja nego izlaske. Tu i tamo voli izaći, ali evo ja sam recimo češće nego ona u raspoloženju za izlazak. A ona voli onako kad se provjerena ekipa druži uz neku hranu i ne znam, jako voli dobro vino, obožava hranu, ne bi se reklo po njoj, ali ona je osoba koju možda znam kad najviše onako uživa u hrani, čak do te mjere da često kaže da se naježila na neki okus. Ona je jedina osoba koju znam da tako nešto izjavljuje i jako voli putovanja i naravno voli svoju Zaru. Zara, Doberman kojeg smo spomenuli. Dobro, sad mi molim te objasni. Čekaj, znači Mija moja, ovako moram sad reći da je to nevjerojatno da Mija je ono doslovno pravi Slavonac, veseljak koji baš ono uvijek je za izaći, a ja sam ti ta malo odgovornija od nje. I recimo ona je kad je nešto, uglavnom se tako vidimo s vremena na vrijeme, kad je nešto vezano uz posao, ona je ta koja će bez problema izaći, a ja sam ti ta ono koja uvijek razmišljam, ma joj, možda ne bi bilo pametno, možda treba nić leći. I to, znači u ti nekim situacijama, jedno znam da mi ona uvijek zamira kao, zašto je, kako je moguće da uvijek kad se tebi izlazi, kad si ti u nekom dobrom raspoloženju, da je kao obrnuto. Tako da se nas vi nekako, ono, potom se kao ne poklapamo baš. Znaš, teško nam se uskladiti jer mislim da je, znači, taj neki moj odgovorna strana da me malo koči, ali dobro je sve. Dobro, vjerujem da ste bile koji put vani zajedno. Ma i previše puta. I koja prva poklekne? Slavonka i Dalmatinka? Mija. Sad ćeš mi vjerojatno pustiti nešto šta ovi. Možemo pitati našega menadžera koji ne kreće koja je prva poklekne. Da znamo šta on misli o tome. Ja sad ne znam jer vas dvije vrlo, vidim da ste ovako vrlo aktivne u izlascima, čak bi ga ja mogu unajmiti kao menadžera, možda bi ja konačno me neko izvuku iz kuće. Možda je do njega, možda nije do vas. On je zapravo najgori od nas, to je. Evo, našli smo uzrok problema. Naslijedila si ne samo talent za pjevanje, nego i talent za kuhanje, pa smo pitali nešto Miju i o tome. Pa ona voli stvarno sve jesti, ja bih rekla, ali ono što sam odlično kušala kod nje, kod kuće pravi super krem juhe, posebno od buće, buću jako voli povrće, meso, stejkove, pice, pa evo stvarno šta god da vam navedem, sad ću postati gladna od ovog razgovora, ali... Dobro, reci mi, gdje nestaje ta hrana, zašto se ne debljaš, daj nam tajnu. Pa znaš šta, to ti je ona odgovornost od malo prije. To ti je malo ova odgovornost jer kao ja toliko volim sve oko hrane i stvarno je i stvarno se često naježim na hranu kad onako prova nešto šta mi je baš u tom trenutku ono top, ne znam, i uglavnom znam se cijela naježiti i to mi je presmišljeno, kao mislila sam da je to normalno, nisam znala da i ostali ljudi nemaju takvi odnos s hranom, ali ja ti kao imam osjećaj za sebe da se znam kontrolirat i da ono znam stvarno danima pretjerivat, ali kad rečem da je dosta, onda je dosta, znaš, i nekako... Što sam starija, mi je nekako puno jasnije da se ne mogu toliko izlažiti na niti genetiku, niti na ono, jednostavno da kao moram potrošiti to što sam pojela i na bilo kakvi načini da nekako, da sam po tome kao, ajmo reći, da ti je to ta neka vaga i ta neka granica koju nekako pokušavam zadovoljiti jednu i drugu stranu. A što Domenica ne voli, to ćemo isto sada čuti. Jako ne voli arogantne ljude, da se neko postavlja onako ko sam šta sam. Ne samo prema njoj, nego i prema okolini općenito. I onda dobijemo onog Škorpiju, jel? I ne voli nepravdu, to mi je. Ali ono nepravda je širok pojam na nekoj mikrorazini, mene će ti iznervirati to. Stvarno. Ti si, oduvijek si čudna biljka, sama si to rekla. Nešto nam je rekla i o tvojim osobinama i ovo me sad najviše raduje jer je u stvari, nemoj se ničega bojati, ne boj se. Evo, obećajem ti, neće biti bolno. Mislim da je Domenica jako dobra prijateljica i da su stvarno sretni ljudi koji ju imaju u svom životu, jer je jako odana. I to se vidi i po njenim prijateljstvima koja su dugogodišnja, to su uvijek neki isti ljudi oko nje. I njoj stvarno nije bitno ko je i što je neko, nego kako se ona slaže s tom osobom i kako se osjeća. U prisutnosti te osobe i meni je to jedna predivna osobina, stvarno nešto što mi je lijepo kod nje. Ja mislim da je s ovim, evo sad s ovim zadnjim tonom mislim da je sve ovo... Je, zaboravila sam sve što je rekla. Ali rekla je jako lijepe stvari i evo hvala, mislim da ste primjer kako estrada može funkcionirati bez ratova, bez podmetanja i svega drugog. I zaista mi je drago da imate prijateljstvo kakvo imate. Je, evo ja isto. Kad, često nekako, ja mislim da sam osoba koja je u životu najviše zahvalna i da je blagoslovljena sa prijateljima. Jer kao prijatelje smatram ko svoj obitelji i nekako čini mi se da sam evo nekako najponosnija na to i najsretnija što imam stvarno prekrasne ljude oko sebe i Mia je definitivno jedna od njih. Smatram da prijateljstvo ne mora biti neko s kim si se rodi i cijeli život i da jednostavno jednog jako dobrog prijatelja možeš i pronaći u kasnim 20-ima i 30-ima i da je to jednostavno nebitno ni nekako odakle si, ni šta radiš, ni sve jednostavno, ako si dobar čovjek, mislim da ćeš privući dobrog čovjeka i sa suprotne strane, kako se reče, kako zračiš, tako privlačiš i to je apsolutno nešto što bi rekla da je točno. A ja ti kažem da ti zračiš kao dobra prijateljica i to se vidi iz aviona, pa ću te s tom pjesmom sada pozdraviti za kratko. Opa! Special Happy Show! Kako je počelo sa imenom, kao što si rekla, talijansko ime? Jel te zovu Nedjeljka? Naravno. Nena, od Milja? Ne, Nediljka. Nediljka? Ka me žele naljutit. Dobro da znam. Dobro da znam. Jer znaš šta, uvijek može gore. Naprimjer, mogla si biti rođena u subotu. Da. Sabata. Bila bi onako baš neka oštra... Oštra profesorica s naočalama. Sabata. Ko ti predaje glazbeni? Predaje mi Sabata. Sabata. Jako dobro. Je, slažem se. Reci mi, imala si do sad suradnju sa Kedžom. Pjesma Mi protiv nas. 58. Splitski festival. Dobro, ne bi zapamtila koji je. Ja sam se pripremio za razliku od nekih. Ne bi znala, ali to mi je toliko nekako drag period života i nekako generalno kad nešto šta voliš, radiš i dijeliš to još s nekom osobom i nekako je kroz to upoznaš i zato mi je baš drago da je to bi Kedžo. Nekako on mi je bio baš neka moja želja. I to mi se ostvarilo i sad naravno, evo, voljela bi imat neki novi duet, ali nekako nije mi se još to sad dogodilo nekako, nisam još razmišljala s kime i šta kako, ali drago mi je da imam s Kedžom, obožavam ga. Evo ja ti mogu predložiti na primjer sa Mijom jedan duet, neki da spojimo tamboricu i mandolinu, kuleni pršut. Ili pancetu. Ja sam ti više za pancetu, ali znaš šta, s Mijom sam toliko dugo pokušavala kao da se nešto uskladimo i nikad se to nije dogodilo, uvijek je nešto bilo, ali najbolji dio... Možda ti ja kažem šta je bilo? Šta je bilo? Zato jer stalno izlazite van i ne možete se dogovoriti oko pjesme. Ali najbolji dio, sad ću ti ja reći, nakon toga svega i nakon tih svih izlazaka je ta što je Mia napisala meni novu pjesmu. To je nešto novo i nekako sam toliko sretna i toliko sam zahvalna što mi je baš napravila jednu žensku pjesmu. Kad sam pročitala tekst, rasplakala sam se momentalno, a ja stvarno nisam osoba koja baš plače i nije baš da me možeš rasplaka tek tako, ali ona me baš dotakla me i nekako sa svojim talentom, sa dobrotom, sa tekstom, sa glazbom, što nekako umjesto da je ostavila tako dobru pjesmu sebi, dala je meni, kao, je li to pravo prijateljstvo? Sad ću ti ja reći da ti možda ne plaćaš često, ali ja vjerujem da ću te ja sa idućim javljanjem uspjet rasplakat. Mi smo naime danas se potrudili i kontaktirali smo jednu jako bitnu i važnu osobu u tvom životu koja ti rado kuha kavu kad joj dođeš u goste. Evo, krenulo je. Evo, pa nisam ni rekao do kraja. Jesi stvarno to napravi? Pa čuj, ti znaš da se ja potrudim oko svojih gostiju. Pogotovo ako su mladi, lijepi i dragi. Pa znaš šta, prvi put sam kod tebe tu, tako da... A hoćeš doći opet, znaš što je pitanje, hoćeš doći opet. Razmislit ću. Poslušajmo šta je tvoja baka rekla o tebi. Ona ne može biti nego takva, savršena, nježna, dobra, iskrena. Sve najljepše što mogu reći od njom, jer je toliko talentirana i blagu, nježnu riječ uvijek ima. Iako je teško, isto ona se ponaša to tako, pogotovo prema nama. Ja bi te volio da ne počneš plakati, jer ću ja početi plakati, a onda će ova emisija postati Sad FM. Ja sam sad u potpunom šoku, ali stvarno mi se plaće. Slobodno ti pusti suzu. Je, ovo je moguće, ovo je bila tvoja baka koja te jako nahvalila. Inače, baka ima 9 unučadi i 2 praunuka, čini mi se da je rekla, je li tako? Je, znači, čekaj, morate mi objasniti kako ste došli do nje. A pa mi možemo sve. Ja ako sad hoću, ja sad dođem do Nikše Bratoša. Ajme ne, to... Da ti kažem nešto lijepo što te ide. To ćemo mi drugi put kad se vidimo, ne ovako javno pred kamerama. A čekaj, moja baka je stvarno, odnosno moja baba, je stvarno dala neku izjavu. Je? Ja sam u šoku. Babina izjava za medije. Aju, znači... Kako to zvuči? Je li imam ovu negdje emisiju da je mogu ponovo poslušati? Mi ćemo ti ju poslati. Poslat ćemo i tebi i babi. Jer ovo je nešto najljepše što sam dobila. Jel tako da je? Drago mi da ćeš nas po tome pamtit, ali to nije sve, jer mi smo tvoju baku pitali što drugo. Da, znamo da si od nje naslijedila talent za kuhanje. Talent za kuhanje koji je Mia spomenula nedavno, ali šta ti to sve voliš jest, neke stvari ćeš im morati i prevesti. Dobro. Najviše voli napraviti njoke, a od slastica pušurate. Šta su pušurate? Reci mi šta su pušurate. Znači, ljudi moji, znači mislila sam se očuli nakon ovog... intervjua krenut za Split jer sutra ide na otok, ali mislim da znači doslovno večeras krenut za otok jer ne mogu, ono srce mi je sad. Pršurate su ti fritule. Fritule? Ne znam kako se uopće književno reče fritule. Fritule su, da. Šta su fritule, to znamo. Ja to obožavam. Obožavam, još pogotovo njene, ono... Je li to neki poseban recept ili šta je to? Ajde sad kad smo već gladni svi, daj nam malo. Pa znaš šta, kao, ja se trudim od nje naučit puno toga, ali je njoj doslovno sve šta radi je odokativno i nekako... Nema vage, nema mjere. Nema, znači ono kao ja to pokušavam ono napraviti, ali jednostavno izneredim cijelu kuhinju, budem puna brašna, požalim i ne bude tako dobro kao kod nje. Mislim, vjerojatno je to tako svima, ali... Uopće, pršurate nisam uopće tila radit bez nje, to sam zajedno sa njom, čak sam snimila video, mislim da je to stvarno neki ono video koji mi je onako na društvenim mrežama doslovno izgori, jer je ona užasno slatka i spontana, inače se ne voli snimat i mislim da pola tih videa ona zapravo uopće ne zna da nju sniman. I zato mi je uopće neshvatljivo da ona sad ovo rekla i ono, jedva čekam vidit da će ono, nekako nju, šta... Kako je ovo bilo da ona mora izgovoriti nešto? Pazi, baka je bila preslatka u razgovoru. Preslatka! Kao stara verzija tebe, evo to ću reći. A jeste joj rekli da se snima? Naravno da smo rekli. Naravno da smo rekli i bila je... Samo da znam od prilike šta je sve mogla reći. Baku ćemo, evo Martina, moja kolegica, može poti Baku, bi zvali svaki dan ako treba. Joj, znam, ja isto obožavam priča s njom. Ali baka nam je otkrila jedan detalj koji možda nije drugima poznat, a to je da ti voliš tu i tamo ući u bakin ormar i krasti joj robu. Više Didi. Ne, stvarno, još, ali najsmišnije od svega, još sam se stvarno mislila hoću li obući Didin sako, ali već sam danima u njemu, onda sam rekla kao ajde, malo za promjenu, uzela sam od dečka jer ono, nekako imam problem kad se pakiram, više mi je mog ormara ono, dosta mi ga je. I onda samo kao ono želim uzest bilo šta, ono, samo čisto da nešto malo prominim. Da nešto prominiš. Je li to bio samta neki ili sigurno je bila neka zemljana boja? Nije onako, znači ima, uzela sam dva odjela, jedan je prekrasno onako svjetlo plavi i to je ono dida valjda se, nakon što se oženi je kupi to i smišno mi je što smo nas dvoje isti broj. Ne znam kako, ali stvarno, znači to je odijelo ko da je napravljeno po meni. I drugi sam isto uzela neki prsluk, odijelo gaće i to obožavam. To mi je onako nešto što stvarno jako često nosim. I evo njegova jaketa, to uvijek spominjem, ono najdraži komad u ormaru šta imam je džins jaketa Didi 73. Ima i baka jednu džins jaketu koju je spomenula, pa da čujemo šta baka kaže o svom ormaru. Jedno odijelo 70. godina koje se tada odnosila, to se njom svidilo, dalo mu se na raspolaganju da ona odebere i onda je to odabrala, pa smo je vidjeli u temu di ona to nosi i one jakne, džinsi i toliko ti stvari. Znači tu su te džins jakne. Je. Ne, baka je, zaista baka je preslatka. Raspričali su se na telefonu, ja sam imao toliko rezanja danas zbog tvoje bake koja je isto pričljiva kao i ti. Molite, pošalji mi sve to. Sve mi pošalji. Sve ću ti poslat. Ne samo to, nego za koji dan je tebi rođen, da nećemo reći koji, možemo reći 26. je li tako? Bolje ne govoriti. 25. Pa ljudi vjerojatno i misle da imam 25. Onda 24. Mi možemo u nedogled unazad, pa ti je baka nešto poručila i za rođendan. Da bude zdrava, u redu, uspješna i zdravlja, najviše zdravlja. A sve pa ostalo kako bude sreći. Joj, obožavanje. I ja vjerujem da će to tako i biti. Inače, moram reći, to mi je najsimpatičniji dio kad se tiče moje bake, kad ja njoj čestitam rođendan, ona jednostavno ne može podnijeti da kao se njoj nešto i onda ona mora meni reći ja tebi isto želim, ali kao, ja govorim baba, ali tebi je rođendan, moraš prihvatiti želje za rođendan. Ona kao, ma ne Zlato, ja tebi sve želim, zdravlje, budi mi sretna, zdrava. Tome služe bake, vjeruj mi, tome služe bake. To je to, hvala. 8.11. je tvoj rođendan. Uskoro, za koju godinu, ćeš imati, da kažem, najskuplju i daleko najsretniju proslavu rođendana. To će biti 2030. u Areni. Je. Reci mi kako teku pripreme i zašto baš 2030. Odakle da ti krenem? Pa, zašto 2030? Zato što trebala bi ti zapravo krenuti onako priču koju sam krenula sa svojim prijateljima pričat. Mija je bila u tom društvu jedna od njih koja je onako, ona je generalno jako ambiciozna, ima onako velike želje, planove za svoju budućnost, a ja sam recimo osoba koja nikad nije sanjala nešto veliko, pogotovo kad se tiče karijere i kao uvijek sam bila kao, ma dobro, vidit ćemo kao pjesma po pjesma, pa šta bude, šta se dogodi, bit će sve kako treba biti, ali ono bit će pomalo. I zapravo ja sam ti svima govorila tada u društvu da je moja jedina želja i dan danas to želim, onako imati jednu malu kamenu kućicu, sad malo manju, veću, svejedno mi je, samo da onako uz more, da kuham svojim prijateljima, da se družim, da pijem vina u neograničenim količinama. Ako je zima, onda je crno, ako je lito, onda je bilo. Tako da ja ti baš onako imam granicu i kad pređe na to drugo, kao to je to, znaš, kao ne vraćam se na ovo, čekam zimu, tako da se mogu još više veseliti da mi onako zafali, tako da sam nekako, to je jedini moj neki cilj u životu, da nešto šta želim i kao ja svima govorim da zapravo ako to sve ostvarim, znači da sam uspješna, da sam sve napravila u svome poslu šta sam htjela. I naravno moji prijatelji koji su ono ultra ambiciozni nisu prihvatili taj moj odgovor i kao rekli su moraš imat nešto. Ja sam rekla kao ajme kao ste dosadni, ajde imat ću Arenu 2030. A to je bila 2021. Odnosno čak da 2021. početak 2021. I tada u tom trenutku kad sam to rekla, Znači, ljudima je bilo kao, jesi ti normalna? Znači, jel ti znaš kad je 2030-a? Kao, mora to biti ranije. Onda sam rekla, ma ne, nek bude i ranije, samo kao, ono, 30-a će ostati. I tako sam krenula govorit. Ne da sam, prvo sam uvjerila sebe, uvjerila sve ljude oko sebe, svima pričala doslovno ko da se događa te godine. I tako, znači, spletom okolnosti uz nekoliko čaša vina više sam došla u jednom društvu isto tako gdje je bio moj menadžer i menadžerica i onako pričali smo i kao ja sam rekla, ej ljudi, ovi, moja Arena 2030. kao... Naravno su bili ono potpuno van sebe, valjda u 2 ujutro ti svaka priča zvuči još bolje i tako je nekako, krenulo je od tog nekog spontanog, ja sam krenula ljude pozivati na koncertu za Arenu i samo se nastavila ta priča do stvarno do trenutka kad mi oni nisu rezervirali i to je bio onako baš moment koji sam shvatila, aha, ok, sad se to događa, kao sve ono što sam govorila, kao bilo je na priči, mislila sam da ću pozivati ljude, pa ono, kad dođe ta 2030, svi će zna da su pozvani, kao to će biti to, ali evo nisam očekivala zapravo ovaki ishod cijele te priče i da je ta 2030 ljudima ono postala neki sinonim za nešto ono, za neku daleku budućnost, za neke lipe događaje, vezuju onako uz puno, znači ja toliko volim te priče jer doslovno ne prođe dan, a možda bi slagala, aj neću reći dan, ali onako na tjednoj bazi gdje me ljudi ne zaustavljaju kao kad će ta Arena, ja sam mislim, o Bože, šta sam sebi napravila, kao je li moguće da sam to dogovorila stvarno? Moguće je, ali ne samo da ti jedva čekaš svoju Arenu, nego još ovdje neko u studiju čeka svoju Arenu, sad si saznala upravo jednu divnu informaciju, pa evo ja ti dajem čas da ti to sročiš onako najbolje što znaš. Ba, ljudi moji, naš ovako, prvo sad nakon svoje babe, ono, mislim da uopće se ne mogu spojiti, da mi je toliko, ono, da su mi emocije, ono, išle na entu, a zapravo samo, ono, par trenutaka prije sam isto saznala, prvo, generalno se veselim ljudima koji su stvarno kupili kartu i kad mi to pošalju generalno u inbox, ja budem toliko sretna jer, ne znam, nekako mi je baš, ono, zapravo mi je nezamislivo da je neko podržao uopće tu moju ideju, a nekako kad kupiš kartu, to je ono, kao dogovorili smo se da dolaziš i evo sad sam čula da zapravo, da je neko ode u studiju, kupi moje karte za koncert kako bi zapravo započeo svoju vezu, ali da možda i 2030. na mom koncertu planira nešto više od toga. Mislim da sam kao sve rekla onako jako blago, ali ljudi moji, znači moje emocije su... Rečeno je blago, ali sve je svima jasno. Je li sve svima jasno? I ja mislim da je sve svima jasno i evo mi ti čestitamo još jednom. To je jako veliki korak i ja ti zaista želim puno sreće u toj Areni. Mislim da ti je to definitivno najbolji poklon koji ćeš dobiti. A kad smo kod poklona, evo uskoro ti je rođendan. Kakve poklone voliš, reci mi? U jednom intervju si spomenula da si krenula nositi neki nakit. Da, znači, evo sad znam točno kad je to bilo, kad sam napunila 30 godina. Jel ti još drži taj nakit? Pa mogu reći da je. Mogu reći da je, mislim, kao, meni je prekrasno vidi ljude koji su onako cili nakićeni i to. Ja nisam ta osoba. Ali recimo, baš onako kad mi je bio 30. rođendan, sad moji prijatelji su svi kao, šta ćemo ti kupiti za rođendan, šta želiš, ja se mislim, a kao ne želim ništa, ali zapravo želim nešto šta znam da će mi ostati, tako da sam onako dobila baš puno lipog nakita, reče moja baba da me zaručila, tako da ovo je njen prsten koji ne skidan, moji prijatelji su stvarno onako, dobila sam stvarno lipe poklone, dobila sam gramofon, to mi je isto jedan od dražih poklona, dobila sam aparat za tjesteninu, to je ono d... Ja mislim da ćeš ti iduće gostovanje kad dođeš ćeš morat donijeti ili fritule ili neku paštašutu ili njoke koje baba radi. Ili čuvanodera, ili imamo kuhinju tu? Pa napravit ćemo mi cijeli. A može. Veliki je ovo studio, čovječe. Reci mi, srebro ili zlato? Zlato. Dobro, obzirom da te baba zaručila, možemo li mi očekivati neki zlatni prsten onda uskoro. Pa evo, već sam ga dobila. Dobar odgovor. Svaka čast, dobar odgovor. Snašla si se u sekundu. Pa ne znam, mislim, nije da sad ja to planiram kao nešto. Ali kao iskreno, ja svima govorim da sam toliko odradila tih vjenčanja i pireva drugima i da sam se nekako toliko zasitila da evo, ja se veselim zapravo kad se bliski ljudi oko mene udaju, žene i kad ono ide na pir, ali sad kao da poželim imat svoj kao nisam baš sigurna. U potpunosti te razumijem. U potpunosti te razumijem. Eto. S ovim pitanjem ću te ostaviti za sada jer imamo još toliko toga za ispričati, a vremena je sve manje i manje. Jako se veselim. I meni je prvi put žao da ovaj SHS ne traje barem 4 sata. Isto. Idemo na Nemate svit. Može. Jer te nema. Special Happy Show. Šta smo rekli, s kim ti je idući duet? Pa ne znamo. To niko ne... A, možda ćemo i saznati. Ja ne znam, mislim, sjedim tu ispred tebe već sat i pol, da ti nije palo na pamet da bi mogla sa mnom neki duet. Ali dobro, mislim, takvi su vam te dalmatinke. Sad ćemo te prvo testirati, rekla sam na svom Instagramu da ćeš nešto... Čekaj malo, pa ti si ovdje gost, ja sam ovdje u ulozi voditelja. Nemoj mi to sad prebacivati u neku grižnju savjesti. Ok, o tome ćemo onda malo kasnije. Raspravit ćemo kasnije. Može, posvađat ćemo se kasnije. Svi znamo, nije se moglo čuti i Andrea Šušnjara je sama o tome govorila, da je otišla iz magazina. Da li ti ikad palo na pamet da bi te Tonči možda pozvao u magazin? Ne. Bi li pristala, na primjer? Ne. Ne bi? Mislim da ne bi. Zašto? Ne, ovako, da je to sad bilo kao možda kao prije moje karijere, pa kao možda bi razmišljala, isto kao što sam razmišljala o projektu Domenica, možda bi tako mogla razmišljati o magazinu, ali nekako sad imam svoju priču, imam svoj neki put, nekako ne vidim se sad... Nekako ne vidim se u grupi koja je već nekako, koji nekako ima svoj put, tako da nekako čini mi se da s te strane iskreno ne bi voljela. Iako najviše, iako ja sam osoba koja valjda zna svaku pjesmu od magazina i odrasla sam na tim pjesmama, dan danas ide na koncerte, zadnji put sam bila Andrej u prvom redu, tako da volim, ali jednostavno ne vidim sebe u toj ulozi. I ja te u potpunosti razumijem i podržavam u tome. Eto ga na. A da se sad vratimo malo godinu unazad, imala si jedan lijepi projekt koji se zove Ples sa zvijezdama. Je, najljepši projekt u kojem sam... Mislim, kao ne mogu reći najljepši, ali definitivno je, ostam je u najljepših sjećanja. Koliko je to bilo van tvoje komfort zone? Evo, ti kao pjevačica, mislim, pa si sad morala ići plesati, i to plesat kao najveće profesionalke. Tipa, iz moje komfort zone od 1 do 100, ili... Šta, koliko da ti rečem, kao matematički da izračunamo koliko je. Ako ti ja budemo računali... Ili da izračunamo u nekim razlomcima. Ajde od 1 do 100, od 1 do 10 da ti... Čekaj, kako ide... Ne, zaboravila sam. Kao htjela sam ti reći nešto u razlomku, ali zapravo ne znam ni izračunat. Definitivno sam izašla potpuno iz svoje komfort zone, koliko god kao... To je bila moja velika želja i nekako... To je jedini projekt koji sam ja zapravo otila i ja sam čak zapravo, mislim da sam doslovno 3 mjeseca prije nego što sam uopće zvala na audiciju sam krenula svima govoriti kao ljudi, ja ću vam biti u Plesu sa zvijezdama i naravno da su me svi pitali kao šta se opet odvija Ples sa zvijezdama, sam rekla pa nije, ali bit će. I onda kao, jesi ti nešto kao već znaš ili... Ja govorim, a ne, ali uvjerena sam da ću biti u tom show. Tako da sam zapravo njima na intervju rekla da sam njih izmanifestirala, da su oni zapravo tu zbog mene. I to mi je baš bilo predobro iskustvo. Je li ispunio sva očekivanja? Pa je, apsolutno. Kao veliki je i dug je period, tako da onako bilo je velikih uspona i padova, htjela sam puno puta odustat, pokupit se, nije mi se više dalo, bilo je teško naći neku, onako, teško se bilo animirat, teško je ići nekad, nekad ti se ne da trenirat, ali jednostavno, kad dođeš u tu nedjelju i kad krene to sve live i ti neki adrenalin koji te nekako baš lupi i stvarno mogu reći da evo da mogu da bi ponovila sve kako što je bilo i da bi sve bilo isto. I reci mi kakav je Alan kao partner? Joj, Alan je bi top. On je bi, evo sad ću ti reći, on je bi strog ali pravedan. Onda ste se našli. Točno to. Ja sam rekla da nije bilo njega i da je neko ko je drugi, onako tipa malo pustit me stat, znači ja bi ispala vjerojatno u prvoj emisiji, ne zato što nekoga možda drugoga sad pocijenjujem da možda on ne bi napravi bolji posao možda od Alana ili gori, nego jednostavno on je toliko bi nekako discipliniran i on je mene tako drža discipliniran. Ja sam znala po 8-9 sati biti u dvorani, a inače sam osoba koja toliko voli da je sve kako treba i ja sam ti tip osobe koja kad je upisala lončarstvo i keramiku znala sam doslovno tu jednu šalicu brusit, doslovno da bi mi ova žena rekla kao Domenica nije to Zara home, pusti, šalica mora biti kao tvoj neki, kao ne može biti savršena i kao ne, mora biti savršena, tako da sam ti ja taj tip osobe. I sad to je grozno kad imaš samo tjedan dana, kad ne možeš utjecat na to da ne može biti uvijek sve savršeno, ne možeš stići sve napraviti korake kako treba, ali kao trudila bi se, tako da mi je to bio neki super izazov da znam da imam 5 dana realno, da moram pustiti nakon toga i kao idemo dalje i to onako baš nauči nekim dobrim i fizički i psihički težak projekt. Sve. Nego reci mi, jesi li ikad bila vani sa Alanom Valmeom? Joj, čekaj, kao moram promisliti, jesam zaboravila da smo bili vani ili... Čekaj, ako rečem, sad me strah ako rečem da... A možda i nisi. A možda i nisam. Jer ja ti kažem, kad s njim izađeš van tog izlaska se sjećaš. Ja sam to osjetio na svojoj koži. Bože dragi, on je gori od Mije jedno 10 puta sigurno. A onda ćemo morati očito neki izlazak u četvoro. Ja to vjerujem. Nekako onako s njim iz priča. Točno mogu zamisliti da je pozitivni luđak vani. Dugo se nismo on i ja vidjeli, ali smo se danas čuli vezano za tebe i nešto nam je lijepo o tebi rekao. Da čujem. Dome je full talentirana, meni je bio baš gušt s njom čagat, prezabavno, brzo hvata korake, baš bi bio gušt, tih 10 jedana mi je proletilo ko 10 minuta, a ne 10 jedana. Ima talenta, Dome ima za sve talenta, šta god poželi može raditi jer je svestrana. Sve mi je ostalo kao lijepo sjećanje i mislim da u životu svako treba imati jednu Dome. Ako ne, nađite si jednu i život će vam biti odmah ljepši. Zato kad je takva osoba, Dome vam je full živa, vesela, ako ste u lošem raspoloženju, ona vam odmah popravi dan. Ja bih rekao čak, sam ne smijem to pred sestrom reći, jedna od najdražih posačica s kojima sam plesao. Ajme, kako lipo. A daj, baš me danas vatate. Pa ovo ti je Happy FM. Ne možemo te rasplakati. Stvarno je happy. Ali od sreća definitivno možeš plakati i to podržavamo ovdje na Happyu. Ajme, baš lipo. Ok, a da mi se sad ne rasplačeš, imam tu par pitanja sa Instagrama koje bi ti volio postaviti. Da li bi mogla dobiti CD Čiribu Čiriba? Naravno. Ok, kontakte ćete poslati kasnije. Može. Ko je nova pjevačica magazina? Da li se zna već? Čak moram reći, jer se medijski zna ili... Ne znam. Onda ne znamo, priskačemo. Nemamo pojma. Baš se vidi da nemamo pojma. Pita Markan, koji auto voziš? Ljudi moji, to nije auto, to je makina. A da, jel stvarno to ljude zanima? Pa ljude zanima sve. Joj, vozim svoj, rekla bi, dream car. I nekako mi je baš drago. Mislim, kao glupo mi je govorit kao šta vozim, ali evo, mogu reći da je dream car. Veliki je i crni, evo to ću vam ja reći. Pitaju kad će novi album? Evo to mi je najteže pitanje. Stvarno kao, bila sam uvjerena da će biti sad. Čekaj, pored svih pitanja koje sam ti ja danas postavio, ovo ti je najgore. Da, stvarno je, ovo mi je najgore pitanje jer nekako... Ti si dream guest. Jesam li? Evo, ja bi svaku srijedu da mi dođem Domenica, ako može. Da, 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 kao svašta bi saznali novo. Bilo bi bolje ne, kao bolje šta manje. Ali, znaš šta, kao imam osjećaj da ti to nekako stoji nad glavom, kao da moraš. Kao imam mali onako pritisak prvo od sebe, jer kao nekako kad napraviš album znaš da si nešto kao, nešto je konkretno, kao nešto fizički, sve što si radi, to je to. A druga stvar nekako ono, ljudi oko mene i čim mi neko postavi to pitanje, ja sam ono, samo kao odgađam nešto. Sad, nadam se da će se to promijeniti u nekoj skoroj budućnosti. Čuj, kad budeš spremna, skupi sav dobar materijal koji skupljaš, naravno da će biti. Iduće pitanje, bi li snimila duet sa našom Lidijom Bačić i u kakvim si odnosima s njom? Pa evo Lidiju znam ovako, mislim ne mogu sad reći da je znam, onako to je više površno i meni je ono Lidija predivna, svaki put kad se vidimo gušt mi je s njom popričat. Imam osjećaj da mi uvijek Dalmatinci, di god se nađemo da je to ono, kao držiš se svoga i gušt je pričat s nekim svojim, tako da mi je gušt s njom, ali evo za duet nekako nisam planirala. Koliko su dvije Dalmatinke glasne kad se spoje? Preglasne. Preglasne, ljubi moji. Znam, doživio sam par puta. To je bolje... I šefica mi isto Dalmatinka. Iduće pitanje, dok nisam dobio otkaz. Dok nisam dobio otkaz. Povišica. Kakvi su bili dani u srednjoj školi i vikend putovanja doma? Kako si bila u srednjoj? Si bila divlja? Matematiku nisi znala, to smo već... Pa bila sam ono kao... odgovorno divlja. Stvarno jesam. Kako misliš odgovorno divlja? Tako da... Prepisivala si na testu pa si onda došla i rekla ja sam sve prepisala. Nije, kao, ja sam ti, mislim, ovo je sad grozno, znači izlačiš iz mene neke stvari koje ne bi trebala govoriti javno. Znam, takav sam ja i ljudi inače imaju problem sa mnom što mi apsolutno sve povjere čak i u eteru. Da, grozno, mislim, ja sam ti imala sebi, ali stvarno, znači dan u mjesecu kad ne bi išla u školu, a to bi, ono, opravdala bi to na... bilo kakvi način, ali taj dan ti je bio meni kao doslovno zapisan u kalendaru kao GO. Znači ja sam stvarno sebi u srednjoj školi davala GO, ali GO da mogu učit i da mogu nadoknaditi sve stvari koje nisam napravila onako kroz neki period. Tako da kao imala sam stvarno jako puno posla, bila sam u bendu, bila sam u zboru. Samo opravdanja. Ne, ja sam ti u jednom trenutku imala 28 predmeta u školi. Tako da imala sam više smjerova, upisala sam i solo pjevanje i teoriju i nekako stvarno je bilo jako naporno i nekako mi se čini da kad sam došla na faks da je ono nakon šta sam imala godišnje ono možda 5-6 predmeta po semestru, to mi je bilo ono kao ma neš ti, a ovo u srednjoj školi je baš bilo užasno veliki napor, ali ono, naučila sam neke stvari kao tako sebi organizirati vrijeme, učenje, tako da sam znala sebi ostaviti vrijeme za učit. Ja bi ti stvarno taj, ono, cijelo jutro učila i popodne. Recimo da si opravdala donekle odgovor, ali ja nisam profesor, niti sam strog, niti sam pravedan, ja sam katastrofa po pitanju škole, tako da ok, neka ti bude. Samo da kažemo slušateljima da smo mi malo premašili vrijeme i da ćemo premašiti da mene baš ne interesira jer je meni ugodno sa mojim gostom razgovarati. Ugodno mi je razgovarati, imamo još nekih pitanjca i vjerujte mi, brzo ćemo završiti, nećemo vas dugo maltretirati. Najdraži odjevni predmet i koliko sakoa imaš u ormaru? Bez dedinih, naravno. Mislim da imam jako puno sakoa u ormaru. Mislim, ne mogu ti sad nabrojiti, evo, kao vizualno znam svoj ormar i onda mi se čini da onako prva onako polica, sve na višalicama, sigurno polovica. Je to 60% ili 80%? Mi matematičari ćemo znati. Rekla bi 50% ako je na pola, kao to znam. Pa dobro, ajde. Dobro, 50% su sakoji, a evo, mislim da sam već rekla ranije da mi je džins jaketa. Džins jaketa je najdraži. A nekako mi je ono to, vezana sam ono uz njega, tako da to... Hoće li ikako biti koncert u Solinu? Jel imamo u Solinu? Čekaj. Mislim da smo čak sad u nekim pregovorima. Odgovor ne gleda raspored. Mislim da smo stvarno u nekim pregovorima za Solin, ali evo, nemamo točan datum. Odgovor ne gleda raspored, to je onaj koji kad ih pusti Miju Dimšić i Domeniku izvida njih gdje naprave kolaps gdje god se pojave. Ok, dok mi provjeravamo da li će biti koncerta. Kaže, ok, ovo je odlične pjesme, piše, nemate svit, Indigo, ok. Tko ti je pjevački uzor? Joj, uzora nemam. To mi je krivo što nemam sad ono nekoga da mogu reći. Ali stvarno, kao mogu nabrojiti puno ljudi koji su možda utjecali na mene kao osobu. Možda može kao, i to, evo, prihvatit ćemo i to. Kao nekoga, ne znam, evo, kao, ajmo reći da sam odrasla na tim pjesmama magazina, pa kao sigurno sam pokupila nešto njihovo, ne znam, Vesna Pisarović mi je uvijek bila onako pojam. Generalno sam puno slušala talijansku glazbu, volim Lauru Pausini. Tako da, ajmo reći, mogu reći da je puno ljudi utjecalo na mene, možda i kako danas pjeva, način pjevanja i to sve, ali kao da uzora imam stvarno ne. Ok, prihvatit ćemo odgovor. Prihvatit ćemo. Zadnje pitanje. Kad izlazi nova pjesma? Je li to tako je Mija napisala? Je. Evo, uskoro bi trebala izaći. Možemo bar ime saznat? Daj nam nešto da se uhvatimo. Pravo lice. Pravo lice. To je neka sigurno teška balada. Je, rekla bi, kao ne bi rekla da je teška balada, ali onako... Dobro, i koju pjesmu pokazao pravo lice? Nije pokazao. Nije pokazao? Nije se baš iskazao i put. I jesi ga ostavila na kraju pjesme ili... Mislim da sam ja ta koja je ostavljena. Ovo je sad, ne, idemo malo sretnije, na Happy FM-u smo, ljudi moji. Ti si prva počela. 8 sati je, drugi put ćemo pričati o ovim tužnim stvarima. Ne, stvarno mi je prekrasna pjesma, onako prava ženska. Trenutno je, snimila sam spot je u montaži, morat ću onako sad biti mali škorpion svome redatelju i malo onako stisnu da bude šta prije. Ja sam rekla da bi voljela da to bude prije mog rođendana, kao sama sebi sam poklonila pjesmu, odnosno sebi i mi, jer nam je dan razlike, tako da evo nadam se da će onako... kroz 2 tjedna. I samo ti kažem da je došla još jedna poruka od našeg vjernog slušatelja Bože. Želimo duet Domenica i Alen. Neka uđe u zapisnik. Opala! Tako ti htjela, ne htjela, Božo je rekao svoje i to je to. Bravo Božo, dobra ideja. Domenica draga, hvala ti što si mi bila gost i kao što sam rekao i potvrdio i rekao sam to i curama vani kad smo bili na pauzi, da mi je svaka srijeda ovakva, ja bi radio apsolutno svaki dan. Da, da. Želim ti puno sreće. Slušaj, možemo mi sad svaku sridu ili ćeš mi sad nešto zapjeva pa ono, nakon toga ćeš imati odjavu kao gotovo je, više te ne želim zvat kao... Čuj. Rekao si mi da ćeš mi nešto, da ćeš me malo oponašati ili... Pa i ti si rekla da ćeš donijeti fritule pa ih nisi donijela. Ne, ja sam rekla da ću idući put donijeti fritule. A znaš kako kažu profesionalci, malo sam bolesan pa ne mogu pjevati. Malo te grlo. Ali ne boj se, ja uvijek mogu pjevati. Opa, i ja ću za razliku od tebe, meni tvoju želju ispuniti. Hoćeš li? A, probat ću. Ajde. Baš me zanima, ajde. Mislim, nakon svega što sam rekla ovdje u ovoj emisiji, tebi je sad kao ono, tebi je neugodno. Pa meni uvijek neugodno. Mislim, ja ću morat zapamtiti kako izgleda Nikša Bratoža, ono, da ga ne pogledam. Ajde, da čujemo šta ćeš. Šta si rekla da moram raditi? Pa ne znam, ti si toliko talentiran da ono, da me baš zanima kao bili me moga skinut. Ne kao fizički, naš, kao da ne bi bilo. Gle. Sama si to htjela, sad mislim da imamo i naslov, jel? Da, Domenica je htjela da je voditelj skine i to ne bilo koji nego Alen Bičević. Hajde. Ok, idemo skidat Domenicu onda. Skini me. Ovo grozno zvuči na radiju. Ljudi moji, ne izgleda tako uživo. Očice joj se zacaklile, koliko je neugodno. A šta se, pazi, oni se, ljudi moji, oni su sad svi skupili tu ispred prozora, evo i Marija je došla i svi se tižu. Isuse, da. Možda me i menadžer uzme pod svoje, ko zna? Može, aj, sad ćemo ti dat priliku. Svaki se put kada pođeš sa njom, za usnu grizem. Jel dobro? A? Nastavi. Jesam dobra? Jesi. Malo sam si uzeo prvi istok, ali nema veze, idemo refren. Možeš malo spustiti jer je... Idemo refren. Vidi se iz aviona. Dobar je. Hoću pomoć malo. Čekaj, ajde da će... Ovimo se na sva zvona. I recimo joj, ja ili ti ili neko... Malo ti je previsoko, ali da? Malo je visoko, pa ja sam visok, pa zato valjda. Je. Volimo se ko... Odrasli ljudi, volimo se ko odrasli ljudi. Hvala vam što ste s nama utrošili ova 2 sata i 8 minuta. Bilo mi je iznimno zadovoljstvo. Domenica, još jednom hvala ti što si bila moja gošća večeras. Zaista, evo, nisam pogriješio kad te nisam prepustio, Niki Antolos. Meni je malo krivo što nisam vidjela Niku, Niku obožavam. Ne treba ti biti apsolutno krivo, vidjela si mene, to ti je sasvim dovoljno. Je, hvala tebi, stvarno si bio super voditelj. I nekako mi je bio gušt priča s tobom i nadam se da ti neće ostati ono kao ne želim te ipak zvat više drugi put. Idući put kad dođe na Happy kao Nika me dočeka. Ne, neće, ovo zadovoljstvo joj neće. Znači šta se ovi. Ovo zadovoljstvo je neću priuštiti definitivno. Još jednom puno sreće u pjesmama. Uskoro ti je rođendan, pa sretan ti rođendan, da ti se apsolutno svaka želja ostvari. Jesam li šta zaboravio reći? Osim cijelog pozdrava, odnosno pozdrava od cijelog tima Happy FM-a, svima koji su se danas javili nama u eter, Mia, Baka, Alan, i ostavljam te sa prvom ljubavi i prvom boli. Ajmo. Ali neka bude samo prva ljubav. Može. Special Happy Show.